Na poziv Dubravke Šuice, voditeljice hrvatske delegacije Europske pučke stranke u Europskom parlamentu, ovaj tjedan u Briselu boravit će piloti zračnih snaga, protupožarnih namjenskih organizacijskih snaga, oružanih snaga Republike Hrvatske, takozvani piloti Kanadera i akrobatska grupa Krila Oluje i sastav eskadrila aviona 93. zrakoplovne baze Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane.